Lijep pozdrav svima. Još jedna novost na kanalu je sljedeća, da će biti cjelokupan, odnosno cijeli A1 tečaj dostupan. Kako? Zamišljeno je da i 2 puta sedmično objavljujem lekcije od samog početka za A1. Tako da će kroz neka 3, 3,5 do 4 mjeseca, sve zavisi kojim tempom budemo išli, odnosno koliko lekcija bude bilo, će biti, znači u tom periodu će biti obrađen cijeli A1 tečaj. Ko će moći vidjeti te lekcije i ko će imati pristup tom A1 tečaju? Imat ćete na kanalu pored članstva za sve lekcije, to je sad imamo znači nivo članstva, pristup lekcijama, to je ovim dosadašnjim lekcijama koji nisu redoslijedom išlo, da tako rečemo. Ima materijala iz A0, A1, A2, B1, sve neki je miks. Međutim, to je znači ostaje to članstvo. Međutim, ko bude htio pratiti A1 po redoslijedu od same abecede pa nadalje, imat će poseban nivo članstva, dakle pristup A1 tečaju i on stajeće cijena koliko košta. Naravno, vidjet ćete lekcije kada se objave za A1 i odmah će vam ponuditi da postanete član kanala za taj nivo. Dakle, da naglasim, ne možete biti član pristup lekcijama, a da gledate A1 lekcije, odnosno A1 tečaj, nego morate biti u tom nivou članstva. Zamišljeno je dakle da stavljam video lekcije cjelokupne sa svim objašnjenjima i tako dalje. Međutim, ukoliko želite PDF-ove, materijale, dodatne vježbe, zadaće i tako dalje, onda trebamo se prebaciti na program gdje imam cjelokupan tečaj. Dakle, ukoliko trebate više informacija, slobodno se javite ili na e-mail ili na Facebook, ostavit ću u opisu videa linkove i e-mail, tako da ukoliko imate nekih nedoumica ili nekih nejasnoća ili vas nešto zanima, nešto vam nije najbolje jasno kako to sve funkcionira, slobodno pitajte, rado ću vam sve detaljno objasniti.